Obično se kaže za svakodnevne susrete da srećemo obične ljude. Ja mislim da obični ljudi nisu pravi naziv za takve osobe. Svi smo mi ljudi, svi smo mi na tom zajedničkom nazivniku i ono što mene oduševljava to je da svaki čovjek dolazi iz jednog svoga svijeta i ima pred očima ili drži duboko u sebi već prema tome primjere kojima je svjedočio, primjere odnosno sredine iz kojih je proizašao. Zašto smo se s jedne strane našli među dobrim plemenitim ljudima, empatičnim, koji sudjeluju u životu drugih nudeći nešto dobroga, ili smo se našli na nekoj drugoj strani u kriminalnom miljeu punom droga, alkohola, krađa, dakle nasrtaja na dobrobit drugih ljudi. To su cjeloživotne priče dotičnih osoba. I sreća i Bog da postoje ustanove, postoje osobe koje onda nastoje naći put i do dobrih da pomognu društvu i do onih koji su na razornoj strani što se društva tiče i da im se pomogne da izađu iz kaljuže toga zla. U tom smislu mislim da su heroji svakodnevnice oni ljudi dobri, empatični, koji znaju osjetiti drugoga i koji vole pomoći drugome i zbog toga su s pravom ponosni i zadovoljni.